Dobar dan, drugari! Danas sam tu sa vama kako bih vam pokazala na koji način možete da napravite digitalnu voćkalicu, kako sam je ja nazvala, odnosno sliku voća u Paint programu. Za početak pokazat ću vam nekoliko bitnih stvari vezano uz miš. Ovaj ovdje taster je lijevi taster, pritišćemo ga kažiprstom i ponekad je dovoljno samo da kliknemo brzinski na njega, a ponekad prilikom korištenja nekih alatki potrebno je da prstom pritisnemo i zadržimo taj pritisak, a kompletan miš pomjeramo po radnom stolu. Ovaj ovdje taster se također pomjera pomoću kažiprsta, kotrljajući naprijed ili nazad, a on nam omogućava da sliku na kojoj radimo povećavamo ili smanjujemo. Treći taster je desni taster koji se klikne pomoću srednjeg prsta i ponekad ćemo i njega koristiti. Koja aktivnost je potrebna i koji taster naglasit ću tokom samoga rada. Nakon što smo vidjeli kako se koristi miš, pokazat ću vam kako da pronađete program Paint u kojem ćemo danas raditi. Prepoznaćete ga po ovoj ikonici, a ako je ne nađete na svom ekranu, ovdje gdje su ostali programi smješteni, najlakše ćete je pronaći u donjem lijevom uglu u bijeloj traci sa lupom. Samo ukucate riječ Paint ili riječ bojanka i klikom uđete u program. Sada kada smo ušli u program, pokazat ću vam kako ćemo se igrati. U vrhu ekrana nalazi se traka sa alatima koje ćemo koristiti. Prvi taster koji ćemo koristiti jeste olovka. Koristite je tako što kliknete na lijevi taster, držite taster i mišom povlačite po podlozi. Na taj način će se crtati istovremeno na ekranu linija onako kako vi to želite. Ukoliko želite deblju liniju, ući ćete na ovaj taster i izabrati onu koju vam odgovara. Boju linije možete promijeniti ovdje. Sve vrijeme napominjem, morate da držite, znači pritisnut lijevi taster da biste crtali. Evo ovako, malo se igrate, prvo probate pa ćemo onda nešto ozbiljnije da radimo. Ukoliko shvatite da ste nešto pogriješili, naučite da postoji i ova ovdje plava strelica koja vraća ono što ste radili cijeli korak unazad, a ova strelica vraća unaprijed, znači ako smo nešto greškom izbrisali, ponovo možemo da vratimo. Ukoliko želimo brisati samo dio linije, pritisnemo ovaj taster gumicu i polako povlačeći po pogrešnom dijelu linije vršimo brisanje. Evo ovako. Pošto svoj prethodni crtež nisam sačuvala, rad počinjem na novoj podlozi, a kasnije ću vam objasniti kako vi možete da sačuvate svoj rad. Vidjeli smo da korištenjem olovke možemo nacrtati razne linije, različite po obliku, debljini, boji, a osim toga za crtanje možemo da koristimo i neke pravilne oblike koji se nalaze u ovom ovdje dijelu alatne trake. 2 puta kliknete brzo na oblik i možete da crtate. Crtanje vršite povlačenjem miša po podlozi uz neprekidno držanje lijevog tastera. Kada smo nacrtali oblik, primijetit ćemo da se oko njega nalaze isprekidane linije koje ograničavaju taj oblik. One nam omogućavaju da vršimo razna pomjeranja. Na primjer, ukoliko stavite kursor na sredinu, to su ove ukrštene strelice, kliknete i držite, taj oblik možete pomjerati na onaj dio crteža na koji želite da ga postavite. Ukoliko idete kursorom, to su ove strelice koje vam se pojave, na ovaj bijeli kvadratić u uglu, također možete da vršite različita pomjeranja.
Ukoliko kliknemo sa strane jednom brzo, izgubit će nam se ove isprekidane linije i taj oblik više ne možemo pomjerati. Možemo da ga bojimo korištenjem raznih četki koje se nalaze u ovom ovdje dijelu, pa izaberemo četku, izaberemo boju i bojimo držeći lijevi taster pritisnut. Tu imaju i neke prskalice, možete provjeriti kako boji koja od ovih četki iz ponuđenog menija. A ukoliko ne želite da ovako bojite ili vam se ovo učini presporo, možete vratiti korak 2, 3 koliko treba unazad i za bojenje koristiti kanticu, evo je ovdje, nanesete je i jednim klikom obojite cijelu površinu koju želite. Idemo malo da se igramo, izabrat ćemo neki drugi oblik, boju, nacrtati oblik i ono što rekoh, znači pomjeranjem dok je obilježeno isprekidanom linijom možete mijenjati oblik ili mijenjati položaj ove zvijezde. Primijetit ćete da kako pomjerate oblik van ovog kruga, da se mijenja i podloga, boja podloge. Evo ja ću postaviti ovdje ovaj oblik, kliknut ću sa strane da se izgube strelice, izabrat ću boju, izabrati kanticu i obojiti po svojoj želji. Na isti način možete i da bojite polja koja vam ste crtali rukom, odnosno uz korištenje ove kantice, olovke. A šta će se desiti ukoliko pokušamo da obojimo ovo ovdje polje? Znači nanesemo kanticu u polje i obojila se cijela pozadina. Šta mislite zašto se to desilo? Do takve greške došlo je zato što ovo polje nije ograničeno zatvorenom linijom. Vratit ću jedan korak unazad, uzeti olovčicu, povući liniju na takav način da je zatvorim, ponovno izabrati kanticu i obojiti samo taj dio. Ponovno sam zaboravila sačuvati svoj prethodni crtež, ali nema veze, ubrzo ćemo saznati kako da riješimo i taj problem. Za sam kraj želim da vam poželim srećnu igru i učenje kroz igru. To ću učiniti pritiskom na ovaj taster sa slovom. Zatim ću neprekidnim držanjem lijevog tastera i povlačenjem miša napraviti polje u kojem želim da pišem. Ovdje ću izabrati veličinu slova koja mi odgovara. Ovdje ću izabrati oblik slova kojim želim da pišem. Zadržat ću se na ovom arijalu. U ovom dijelu, u donjem desnom uglu ekrana, imate pisma kojim želite da pišete, pa možete da birate. Ja ću izabrati da pišem ćirilicom i izabrat ću plava slova. Kliknuti u polje i napisati srećna igra. Ja sam to učinila. Želim svoj natpis da pomjerim na mjesto koje mi odgovara. Mogu i boju da promijenim tako što ću povlačenjem kursora preko slova i sve istovremeno držanjem obojiti ovu pozadinu da bude svjetlo plava, a zatim boju slova mijenjati po želji. Evo neka ostane ova boja. Također mogu mijenjati i veličinu, znači slova mogu povećavati ili smanjivati. Izaberem koja mi veličina najviše tu odgovara, zadržat ću ovo 36, kliknem sa strane i to je to što se tiče trenutno rada na ovoj slici, na ovom crtežu. Potrebno je na kraju sačuvati rad, zato možete zamoliti da vam pomognu stariji, da li roditelji, braća, sestre ili neko već ko je vještiji u tome. A ako želite sami da naučite kako to da uradite, evo sad ću vam brzinski pokazati. Idemo na File, izaberemo Save As, otvorit će vam se ovakav prozor. Ovdje ćete napisati
ime kako želite da vam se zove, znači ovaj vaš rad. Samo moment, igramo se i učimo. I stavit ću neki brojčić, pošto već imam rad pod sličnim nazivom sačuvan. U ovom dijelu može vam se pojaviti neka druga ekstenzija, da nije ovaj JPEG. Pronaći ćete je ovdje i podesiti na JPEG koju preporučujem za čuvanje ovakvih slika. Idemo kliknuti na desktop da želimo sačuvati, to nam je ovaj naš ekran i kliknemo Save. Kada smo to učinili, možemo slobodno da izađemo iz slike, a našu sliku ćemo pronaći ovdje, evo je. To bi bilo sve za ovaj put. Čujemo se i učimo u sljedećem videu.